Jeste li vi četnik po vlastitom razmišljanju? <laughs> Daleko od toga. Mm -hmm. Daleko od toga. Čak što više, ja sam pripadam onom dijelu, ajde reći ćemo, srpskog naciona koji je bio protiv ovaj Četnika, odnosno taj neki uslov rečeno partizanski mm. background. Stvar koja vas u jednom dijelu javnosti definira kao Četnika je fotografija sa šajkačom i kokardom gdje ste zagrljeni, a sa strane vas gleda jedna povijesna ličnost. Da te kaže. a, eto, to, Da, da kažem, ja mislim da je samo slijep čovjek, ne može da vidi da je to fotomontaž. Mm. To je jedna stvar, a druga stvar, ovako bi možete staviti, na primjer, i šal Dinama, pa da ispadne da ja navijam za Dinamo. Ili Hajduka, Ja mogu samo na tenku u Sarajevu tvrdi jedna novinarka iz Sarajeva da ste, ili novinar, da ste joj izjavili jednom prigodom u Nišu i to je objavljeno u sarajevskim novinama. I naravno da ljudi nisu na to dobro reagirali kao kakav Nele, na kakvom tenku, pa, o čemu se ja, radi? Ja sam 1992. otišao iz Sarajeva da ne bi vozio tenk. Ja sam, da sam htio da vozim tenk, vjerovatno bi naš tad je bilo dovoljno tenkova a malo vozača ja sam protiv svakog oružja protiv svake upotrebe sile po mojoj filozofiji koja mene u životu vuče samo je izbjegnut, izbjegnut rat dobijen rat samo ako se ne dogodi rat tad imamo pobjednike čim rat počne svi su izgubili to je moja filozofija